Predstavljanje 9. po redu Mirovske Pekačijade koja će se od 17. do 19. svibnja održati u Vilni. Na početku današnje konferencije pozdravljam župana Darka Korina, pročelnicu Militu Imačić, ispred općine Vilije pročelnicu Kristinu Filipović, predsjednika stručno-organizacijskog povjerenstva 9. Mirovske Pekačijade Dražena Đuriševića, inicijatora projekta gospodina Stjepana Odobačića, pomoćnicu direktora turističke zajednice Koprivničko-križevačke županije Kristinu Sočev, direktora turističke zajednice područja središnja Podravina Nikolu Cika i suradnika Denisa Ivorka i predsjednicu udruge žena Virije Jasnu Šivnja. Za početak, evo molim da nas se obrati prvo predsjednik stručno organizacijskog povjerenstva 9. Mirovske Pekačijade, gospodin Dražen Đurišević. Dobar dan, lijep pozdrav svima, hvala što ste izvolili svoje. Samo malo mikrofone, uvijemo vama. Oko mikrofona nije već dugo tu bilo. Evo još jedan put svima lijep pozdrav, hvala što ste izvolili svoje vrijeme da se malo podružimo oko Pekačijade. Ja bih da ova predsjednica bude ona prežena, slatka kao što je naša Pekačijada i da na neki način naše slatko selo predstavimo i vašim čitateljima, slušateljima i tako dalje. Zahvaljujem i našem županu koji je odvojio vrijeme i koji nas cijelo vrijeme podržava u našim aktivnostima od prve Pekačijade uz nas. Da, nadam se da budemo i dalje tako lijepo surađivali. Isto i turističkoj zajednici županije i Kristini koja nas isto podržava uvijek. Ostalima nemam zahvaljivo, ali ostalim morali dojiti jer su članovi organizacijskog odbora, tako da nema ovo tu. Sve je posloženo, odrađeno, zadnje pripreme su završene, još malo samo najviše oko ovih stranaca treba posložiti priču, ali želim i to je pri kraju. Kao što ste već doznali, imam opet i goste iz inozemstva, a isto tako i puno hrvatskih kuvara. Ja mislim da jedna manifestacija u Hrvatskoj gdje baš dođu svi kuhari i gastronomi koji nešto su značili i još uvijek znače u hrvatskom svijetu gastronomije i turizma. Možda malo o programu, znači ovo, počinjemo opet u petak sa najslađom Pekačijadom, najmanjom Pekačijadom gdje naša djeca u vrtiću isto pripremaju kolače, bit će 9 vrtića, znači se oni i takmičiti, a isto što nam je najbitnije družiti, a isto tako da i oni vide šta su Pekači, da ih pomalo uključujemo u taj svijet neke tradicije, pozdravskih kolača i ono što svi želimo da i oni nastave ono što smo mi počeli. Poslije škole, posle vrtića je škola, gdje je isto tako 9 škola se takmiči i to su 4. razredi osnovne škole. Isto će imati i takmičenje i predstavljanje na svojem narječju svojega mjesta, sela. I ovo isto tako i bit će jedan cooking show gdje će zajedno spremati kolače sa našim vrhunskim kuharima i posle toga normalno proglašenje pobjednika, a ne znam, oni koji su nas do sad pratili i u vrtiću i školi pokušamo složiti i žiri složiti da imamo toliko nagrade koliko je njih, tako da nikog ne izdvajamo i ne, da je neko ima uvijek najbolji, ali svi su oni nagrađeni, svi oni su sretni sa nagradama doma. Na večeri, u popodnevnim satima, od 19 sati, će biti isto jedan cooking show gdje nije direktno vezano za Pekače, međutim je vezano za naše goste. Jedna dolaze dvojica predsjednika regije udruga kuhara Italije koji će spremati tjesteninu, ali će spremati sa ugostiteljskim školama naše županije
i još je i ugostiteljska škola iz Pitomače. Znači, učenici ugostiteljske škole će zajedno sa gostima iz Italije pripremati tjesteninu u dva razna umaka, tako da ih to možemo probati, vidjeti i kušati. Naša stalna članica odbora i veliki pratite naše prekrađajale, Dragica Lukin će napraviti više vezano za aktive žena, jer uvijek gledamo da udruge žena nešto vide i nauče nešto novo. Ona je predložila da slastičarske kreme priređuje na licu mjesta, tako da će malo o tome biti, pripremati, a i degustirati. I normalno ugostiteljske škole će imati i predstavljanje koktela, tako da ne budu vaši željni posle tih kolača i svega. Tako da će sve to biti okupljeno. U biti mi smo to i nazvali kao nekakva promocija ugostiteljskih zanimanja, tako da već i opet i osmoškolci, a i dalje vide gdje mogu nastaviti školovanje, da vide da je gastronomija jedno lijepo zanimanje i da se može evo, i lijepo živjeti i raditi u tom okruženju. Najbitnije je normalno subota, tu vam neću puno u programu, bit će jedan dio gdje će biti cookie show cijelo vrijeme, gdje će se pripremati peći kolači, predstavljanje naših gostiju, znači iz Italije, iz Vijetnama, Paragvaja i Amerike, koji će pripremati na licu mjesta svoje kolače, svoje prkače, a isto tako će biti normalno naši gosti i iz Istre, iz Mađarske i iz Bosne i Hercegovine, koji će opet predstaviti svoje tradicionalne kolače. I evo, naše kolege od prvog dana iz Bosne s nezaobilaznim baklavama, mašicama i tako dalje. Takmičenje udruga žena, znači bit će 25 udruga. One će ovo, jasno će malo detaljnije o njima. Uglavnom, opet se takmiče u dvije kategorije, najbolja plata i najbolje kolači. U žiriju su vrsni kuhari Kuharskog saveza Hrvatske, zato je oni su novi pokrovitelji i oni su se maksimalno uključili u cijeli program. Jedan novitet je takmičenje načelnika općina koje su i članovi naše turističke zajednice područja središnje Podravine. Oni će se takmičiti u pripremanju palačinki, da opet imamo nekakvu cookie show, nekakvu interakciju, da oni pripremaju, normalno smislu i svoje pomoćnike uzeti, tak da malo i tu napravimo jedan show i da vidimo ko nam od naših turističkih zajednica i mjesta članova najbolje peče palačinke i najbolje. Popratni program je ispred čatora i na večer će biti i slatke igre koje će naše kulturno-etičko društvo predstavljati. Isto tako cijelo vrijeme će biti i kolača, tu zahvaljujem. I udrugama žena Vide i Šemovci koje će i u popodnevnim satima biti sa kolačima na trgu, tako da imamo cijelo vrijeme i taj dio. Isto tako i prvi i drugi treći dan, svaki dan imamo druženje, Virovsku veselicu, druženje uz tamburaše, uz muziku. Isto tako i u nedjelju kad će biti Virovska pajdašija, gdje je udruga vinogradara Čara i pčelara općine Vide i udruga dragovoljaca pripremaju isto svoj program. Evo, to je ono u programu na brzinu sve, ako još nešto neko ima pitati, slobodno pita. Evo, moji članovi organizacijskog odbora će svaki malo svoje domene reći. Ono o prkačijadi, mislim da je već jako dobro poznata u cijeloj Hrvatskoj, a i zahvaljujući kuharima koji dolaze k nama i izvan Hrvatske. Tako da ovo smo već i nagrađeni i imamo i niz nagrada, priznanja za to, čemu će naš predsjednik turističke zajednice pričati, ali evo, prepuštam riječi drugima, tako da ne bi malo predugačko. Hvala.
Hvala lijepo gospodinu Đurišiću na ovom programu. Kao što ste vidjeli, očekuje zbilja jako puno događaja. A sad ću zamoliti inicijatora projekta gospodina Stjepana Odobašića da nam se obrati s nekoliko riječi, da nas malo podsjeti kako je to sve nastalo. Ja sam prvo oduševljen što je prvo kolega novinara ovdje danas. Što je zapisano, dogodilo se što nije zapisano, nije se dogodilo, tako. Ja sam nekad davno radio u Glasu Podravine, najljepši dio mog života, otišao sam u Zagreb. Samo da kažem, vlasnik sam i direktor firme novinske kuće Robinson. I inače sam rođen u Vini, tu je moja veza sa Prkačijadom. Za sve je zaslužan gospodin Đurišević, koji me na jednom našem kongresu umalo špotao da nisam nikad ništa za Virje napravio i to je krenulo. Ja? Ja bih se osvrnuo na jedan drugi segment, odnosno želio bih dati odgovor na pitanje što smo mi nakon 9 prkačijada zapravo napravili, kakav je feedback toga i uspjeh. Prvo moram reći da smo se prvi u našoj županiji uključili u zaštitu jedne slastice, a to je vama svima poznata virovska, ne zovemo ovako i šovinističkih poriva, virovska mazanica, ali ona je registrirana kao podravska mazanica. Dakle, tu smo krenuli, iza nas su krenuli Đurđevčani i nakon svega toga sam ja shvatio da se mi užasno nemarno odnosimo prema toj našoj slastičarskoj baštini. Tako da mi u ovom trenutku u Hrvatskoj nemamo niti jednu slasticu zaštićenu Europi. Imamo ukupno od svih delicija hrvatskih izvornih oko 50 vrsta, ali tu su svi slastice i starije slastice nisu, jel? Znači gastronomija, da tako kažem. Dakle, poslije toga krenula jedna lavina interesa oko svega toga. Međutim, malo se posustalo jer postoji određena procedura oko toga. Zašto to pričam? Zato što, recimo, ja često vodim na Hrvatsku televiziju razne te udruge koje preferiraju te domaće kolače. I moram vam reći da iz početka na televiziji nisu imali baš niti interesa, niti previše, njima se više one cooking show sviđaju raznim kanalima. Međutim, to je toliko dobro krenulo, ja sad sam si malo napravio jedan cirkus da moram svaku srijedu nekog dopelati da se predstave ti kolači. Što se tiče politike, evo ja ću se osvrnuti na naše političare u Europskom parlamentu. Zvao me neki dan jedan od naših političara i sad me pita takove nebuloze i gluposti oko naših izvornih tih kolača, jela i tako dalje. I vidim da oni zapravo nemaju pojma, oni zapravo... Sam nam je treći s koje stranke. Evo jedna priča, nemojte to zapisati. Neko je predložio u Europskoj uniji da se akacija proglasi kao invazivnom vrstom i da se mora u cijeloj Europi kroz određeno razdoblje uništiti, ne? Vi znate što znači agacija za bagrem, jel, za medarstvo i pčelarstvo. I naravno od naših, govorim to sad zato jer su izbori za parlament, niko od naših zastupnika nije digao ruku protiv. Međutim, Mađari su dali veto, tako da su oni čitavu priču spasili. No dobro, mi se vratimo na Hrvatsku. Dakle, pred nama ja mislim da je veliki značajan zadatak. Zbog turizma, evo, mislim da je to za turističku zajednicu koja vidim da bilježi sve bolje rezultate i bori se sa brojem turista. Mislim da ja sam u 20 godina proputovao 80 zemalja svijeta i mogu vam reći da svugdje su nam ponudili nešto posebno. Evo, bio sam u Vijetnamu i sad sam ja doveo dvije Vijetnamke. Oni će isto spremiti svoje prkače. Pa ćete malo probati kako to izgleda. Dakle, trebalo bi puno toga napraviti. Mislim da Koprivničko-križevačka županija bi mogla biti prva u Hrvatskoj da zaštiti jednu izvornu našu slasticu.
Pred dva tjedna su bile i Šenovca gospođe koje su predstavile salenjake. Vi ste svi vjerojatno salenjake jeli. Evo jedan primjer u Zagrebu, ja vidim na dvije slastičarnice ih rade, ne? To vam je red dva sata i prodaju se za dva sata, ne? Zatim ovoga, tu bismo mogli, ja se sad razgovaram malo s gospođom Šignjar, oko Novigradske orehnjače, ove pite s orehima, ne? I sada čujem da su ih odbili, zapravo što je jedna velika nelogičnost. Mislim, štrukle rade i Tirol, Austrija, i zapadna Mađarska, i sjeverna Italija, i mi. Dakle, međutim, mi smo uspjeli izlobirati da se ti štrukli zaštitili u našem Zagorju. Dakle, trebalo bi se malo tu više angažirati. Ja sam jako zadovoljan da je župan i njegova ekipa, evo i naša Kalinovečka virovka, isto podržavaju ovu cijelu priču. Mislim da bi bilo dobro jednu možda nekakvu neformalnu komisiju ovoga osnovati, pa da malo napravimo si neki plan i da krenemo sa zaštitom jedne slastice iz naše županije. Mislim da bi to, evo vi ste gospodine Koren na našem kongresu jeli Kalničke pocilenke, koji je, evo, Bela četvrti kad je bježao iz, pred Tatarima, ja? Međutim, evo, niko nije, da tako kažem, prosto mrdno da se to napravi. Što se tiče turizma, tu je izuzetan značaj. Ja znam da ću malo biti preopširan, ali za nas novinara smo strašno dosadni i napasni, ne? Evo, jer mogu još? Još malo. Da damo i drugima priliku. Dobro. Onda neću ovdje pričati. To ćemo kasnije usprkati. Ja sam siguran kad bi samo recimo goste iz Azije dobili, što danas nije problem. Kad bi oni probali ove naše stvari, mislim da bi bilo puno više posjeta. Evo jedan od naših prijatelja, Alan Payen iz Mauricijasa, koji je bio tri puta, ne? I sad čujem, pita ga Dražen, Drvo Alen, da ti si vrhunsko ime u svijetu kulinarstva, živiš u Londonu, ono, pa koji vrak tebe tjera u ovo virje, pa da već si treći puta, ne, on je bilo oduševljen. I onda je rekao, virje iz Mohat, i rekao je, toga nema nigdje. Dakle, podržimo ovu prkačijadu, naše prkače, ja sam se osobno malo na ovaj dio zaštite, i što bi bilo jako dobro, jer u krajnjoj liniji gastronomija ima odraza i odjeka u turizmu, a to nam treba. Da. Hvala lijepo, prosto, tako sam bio opšen. Hvala lijepo gospodinu Odobašiću. Evo, sad ću zamoliti pročelnicu Kristinu Filipović da nam se obrati ispred organizatora, vama organizatora općine Prijedje. Sada ćemo prebaciti mikrofone. Ja sam malo tiha, nego nekako. Dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam u ime općine Vilje, općinskog načelnika Mika Peroka i svoje osobno ime. Evo, drago mi je da smo danas ovdje, neposredno prije naše devete virovske prkačijade. Ja ću se odmah na početku evo, zahvaliti svima, znači nekim obrnutim redom. Najprije organizacijskom odboru, evo, gospodinu Draženu Kiriševiću i jednom začetniku Stjepanu Odobašiću, zatim svim ostalim članovima organizacijskog odbora koji su svaki u svojem dijelu odradili velik dio posla i odrađuju svake godine, evo, direktoru turističke zajednice područja Središnja Podravina i kolegi Denisu, gospođe Jasne Šignjar iz udruge žena, društva žena Virje, koje organiziraju ovaj dio vezano za koordinaciju s udrugama, koordinaciju sa OPG-ovima, taj terenski dio što se tiče same subote. Zatim zahvaljujem Turističkoj zajednici Koprivničko-križevačke županije i na kraju gospodinu županu Koprivničko-križevačke županije i gospođi Meliti koji nas podržavaju ne samo u ovom projektu nego i svim dosadašnjim projektima. Ove godine moramo zahvaliti i Ministarstvo turizma i sporta koji su nam glavni pokrovitelj ove devete virovske prkačijade. Zatim tu su brojni sponzori, donatori. Vi evo, kroz ovaj program možete vidjeti koliko je to zahtjevna, obimna organizacija, financijski,
kadrovski, u svim mogućim pogledima organizacija je ogromna, zahtjevna, ali evo uz pomoć županije i svih pobrojenih i u svoja vlastita sredstva općina Vilje to uspješno uspijeva. Nadamo se da će tako biti i ove godine. Evo, ja neću duljiti, neću dugo, još ću vas sve na kraju pozvati da dođete kroz sva tri dana na Virovsku prkačijadu, od vrtičke, školske, u večernje sate, pa na ovaj udarni dio u subotu od jutra pa do kasnih večernjih sati. Cijeli dan se nešto događa, evo što je Dražen i govorio i programu možete pročitati. Još ću zahvaliti, evo zaboravila sam zahvaliti i svim udrugama koje nam dolaze u goste, svim tim ženicama koje slažu te štandove, koje peku prije toga kolače, koje dođu, svim vanjskim udrugama, znači ne samo našim domaćim s područja općine, nego svim gostima. Zahvaljujem također i svim onim sudionicima izvan šatora, znači oni koji su izvan tog natjecateljskog dijela. Znači, vidjet ćete, to je ogromni interes, ogromni prostor zauzet sa domaćim proizvodima, rukotvorinama, stvarno užitak za doći, za prošetati, za degustirati i vidjeti. Pa hvala vam svima i dobrodošli ste. Hvala. Dobroćemo se Filirku i sad ću zamoliti da nas se s nekoliko riječi obrati direktor Turističke zajednice Rečnih Podravina, gospodin Nikola Cijek. Evo, također vas lijepo pozdravljam, zahvaljujem na vašem interesu, na dolasku. Pozdravljam sve i s ove strane stola i s one strane stola. Svi smo na neki način uključeni. Hvala. Dakle, kao što je rekao Draže na početku, zapravo sad je ovo najintenzivnije doba kada su one završne pripreme, sve zapravo je spremno, mi sad moramo odraditi samo na terenu ono zadnje što je potrebno organizirati i pripremiti. Ali evo, htio bih reći da je zapravo priča o prkačijadi traje cijelu godinu, ne samo ovih dana ili ovih mjeseci koliko se sastaje stručno organizacijsko povjerenstvo, nego zapravo tijekom cijele godine pokušamo i planirati što ćemo do godine napraviti, kako ćemo nešto poboljšati, unaprijediti ili možda promijeniti, ali ono što je isto bitno, radimo na promociji, evo što je rekao i gospodin Odobašić i gospodin Dražen. Dakle, potrebno je tijekom cijele godine pripremati, malo prijavljivati se na razno razne natječaje. Evo, to je urodilo plodom zapravo upravo ove godine, prije mjesec dana, možda koji dan više, primili smo i nagradu Simply the Best, koju dodjeljuje burza hrvatskih putničkih agencija, i to nas zapravo nadovezuje na ovu priču da Virovska prkačijada i bilo koja takva manifestacija može privući turiste. To je prepoznala Udruga hrvatskih putničkih agencija i ja mislim da je evo upravo od ove godine to zalog i nešto možda i bolje još posjećenosti, ali ne samo manifestacije, nego zapravo Virja i Podravine tijekom cijele godine. Podsjetit ću, evo, 2019. godine je Virovska prkačijada dobila suncokret ruralnog turizma. To je bilo veliko priznanje već tada za organizaciju, za cijelu manifestaciju. Tada je uslijedilo ono doba korone kad je možda sve onak izgledalo kako ćemo opstati, kako ćemo preživjeti, ali preživjeli smo i nekako ova nagrada, evo, nakon 5 godina zapravo znači da smo u tome uspjeli. Stoga, evo, hvala svima koji se trude promovirati Virovsku prkačijadu, ne samo u danima uoči održavanja ove tradicionalne manifestacije, nego i tijekom cijele godine. Evo, nekako je igrom slučaja i najnoviji broj Meridijana, časopisa koji vam je dobro poznat svima, evo, ima jednu reportažu upravo o Virovskoj prkačijadi. Dakle, časopis koji je namijenjen svim onima koji planiraju putovanje, koji planiraju izlete. Evo, jedna lijepa reportaža sa puno fotografija, zapravo odlično nam je došla kao i najava ove 9. Virovske prkačijade. Ono što bih još htio spomenuti, evo, samo u dvije rečenice,
Dakle, na čemu radimo isto tijekom cijele godine je zapravo i priprema različitih suvenira, manifestacija, inspiracija mnogima, pa nam se često puta i jave ljudi koji pa mogli bismo ovo napraviti, mogli bismo ono napraviti, evo pred vama su tu i prkači, ovi koji su trajniji nego ovi u zdjelama, dakle u obliku privjeska, tu su i sasvim novi straničnici, pa evo uz majice i ono što je već tradicionalno, šalice koje imamo, možete naravno ponijeti sa sobom. I evo nekoliko puta je spomenuta turistička zajednica i natjecanje načelnika, evo samo možda dvije rečenice. Dakle, sada smo najveća turistička zajednica po broju udruženih jedinica lokalne samouprave, odnosno općina koje su u sastavu turističke zajednice područja Središnja Podravina. Okupljamo 11 općina, tamo od Rasinje do Molvi, evo pokrivamo jedan značajan dio Podravine i zapravo ova Virovska prkačijada bi trebala biti prilika da se zapravo svi malo podružimo i da se zapravo okupimo. Vjerujte, sada 11 načelnica i načelnika nije lako skupiti za jedan stol na jednome mjestu, to je sada već malo veći zahvat, pa evo ovakva jedna slatka manifestacija, pa nek se i oni dokažu kakvi su sa slasticama, ne samo sa pripremom i pečenjem, nego naravno i poslije sa degustacijom. Evo, hvala i županijskoj turističkoj zajednici, Kristina Sočep nam je ovdje, koja evo podržava iz godine u godinu manifestaciju i medijskim objavama i sasvim konkretno u organizaciji. Evo, ja se nadam da će ta suradnja i nastaviti, kao što je suradnja i sa svim udruženjima i društvom žena. 29 udruga je, dakle, jasna mi cijelo vrijeme šapće, 29 udruga, 29 udruga je prijavljeno koje će se... Mi ćemo biti informaciju od sad je to s prijavama. Pa ja se nadam, da. Dobro. Mislim da jedino ako neko je prijavljen pa dođe, ali dobro došli. Nećemo ih odbiti. Ja sam mislim da mu neko ima šator da nam posudi. Evo, još jednom dobrodošli svi u Virje ovoga vikenda. Hvala lijepa gospodinu Ciku i češće na kraju, gospodin župan Darko Korin će nam se na kraju ovaj obratiti. Ja mislim da je gospođa iz udruge šećer, ne ja. Kako sam ti ja šećer? Dobro, lijepo ste svi sve rekli, evo direktor je zaista napravio jedan rezime svega ovog već izrečeno. Pozdravljam naravno sve, evo nama dragi prijatelje, dobrodošli kod nas u županiju i ja znam da se vi isto tako osjećate ovdje kao kod kuće, jer zaista županija već svih ovih 9 godina podržava u velikoj mjeri ovu priredbu, zato što smatramo da jest dobro osmišljena, autentična, onakva kakva zapravo priliči ovom prostoru u kojem svi skupa živimo i kojeg želimo promovirati i šire. Ono što mogu zapravo istaknuti to je da su mnogi to prepoznali i vidite i po broju pokrovitelja i po broju suorganizatora, na kraju krajeva evo i po broju vas predstavnika medija koje također zaista pozdravljam i ne sjećam se ja baš da je na puno događanja u ovoj prostoriji prilikom tako i sličnih konferencija bilo toliko vas predstavnika medija. Znači da je i ova tema i zanimljiva i vjerovatno sudionici. Ono što nas sve skupa veseli, zapravo su nam podijeljene evo, osjećaj, ono koliko se svake godine više veselimo u svakoj novoj prkačijadi, toliko smo svake godine tužnije smijemo pojesti sve manje kolače. Tako da je jedino, evo, gospodin Đurišević konstanta u tome i u organiziranju i u jedinju kolača, tako da evo njemu se zaista posebno zahvaljujem, ne samo zbog ove uloge koju sada ovdje predstavlja, nego zaista na jednoj suradnji na mnogim projektima tijekom svih ovih godina. Isto tako, hvala općini Virje, pozdrav načelniku koji je evo, baš spriječen da bude ovdje sa nama i upamtio sam evo rečenicu da doista općina i županija u mnogim projektima zajedno surađuju. Ja vas sve ovo što izražavam evo ime naše županijske turističke zajednice, pomoćnice direktora gospođe Sočev, koja je isto od samog početka tu i naravno naše pročelnice gospođe Ivančić,
koja je, budite uvjereni, najbolja ambasadorica Prekačijade u ovoj zgradi, pa i cijele općine Vir, evo, ako to smijem tako reći. Mi ćemo se potruditi, evo, biti ti partneri, pokrovitelji na onom nivou na kojem vi zapravo to i očekujete, a na neki način sam, evo, procesuirao sve ove, sva ova razmišljenja gospodina Odabašića koje je ovdje iznio i shvatio sam to kao jedan zadatak kojeg imamo pred sobom i priliku zapravo da nešto više od toga napravimo i profitiramo zapravo na svemu onome što imamo, na tom bogatstvu tradicije koje imamo, a možda ne koristimo dovoljno, u dovoljnoj mjeri. Tako da mislim da se mnoge poruke mogu odaslati iz ove današnje naše konferencije, a isto tako iz priredbe koje ćemo svjedočiti ovaj vikend. Evo, hvala svima na tome da smo dio jedne, evo, uspješne tradicije i veselim se, evo, svim našim daljnjim aktivnostima koje slijede nakon što se danas ovdje raziđemo. Hvala svima. Hvala lijepo županu, evo sad sam ovoga dobio malu informaciju. Da li gospođa Šivljen možda želi nešto dodati vezano za druge žena? Pa gledajte, možda... Šećer na kraju. Znači, možda je nesporno da sam ja nakon toga. Ona je glasna. Da, ona viče. Dobar dan svima. Ono što smo, evo, sad preko Nikole, 29 ekipa je prijavljeno ovu godinu. Ono što me posebno veseli, da mi nismo u stvari toliko udruga žena obavijestili o Prkačijadi, nego su one same nas zvale. Prepoznale su dobru prodaju kod nas, dobra uvjete prodaje, tako da me to veseli i ovim putem bi uistinu ja svim tim ženama preko vas zahvalila na interesu, na dobro organiziranost s kojom dolaze kod nas, lijepu prezentaciju kolača, nošnji i lijepo uređenim stolovima. To je veliki posao koje te ženice odrađuju, zato evo preko vas bi ja zahvalila. To bih samo.